79 Kvarner, 76 Split. Rezultat je to koji je riječke košarkaše lansirao u elitnu završnicu Hrvatskog prvenstva. Posljednji put u doigravanju za naslov državnog prvaka Kvarner je igrao davne 2001. godine. 15 godina kasnije raspoloženi Mauro Veljačić minutu pred kraj susreta svoje košarkaše odvodi u povijesnu pobjedu. Na kraju utakmice se to poklopilo što se trebalo poklopiti. Mislim, radili smo cijelu sezonu i na kraju nam se to i vratilo. I bilo je par utakmica koje nam nisu išle u korist, na primjer Cibona u gostima, ali onda ti se to vrati. Nakon dugog puta emocije su se slegle i odmorili smo se koliko smo mogli. I čujte, imamo još jednu utakmicu ispred sebe, tako da sad nam je fokus na tome i pokušat ćemo to što bolje odraditi i možda se plasirati u ABA ligu. Za sportskog direktora Marka Šamenića uspjeh nije iznenađenjem, jer ovaj se rezultat gradio godinama. 7 godina cijele priče i ovo je jedan od sretnijih i ljepših trenutaka. Međutim, ne bih ga gledao isključivo u kontekstu nekakvog dnevnog događaja, nego nečega što smo mi gradili kao jedan proces. Vjerovali, nismo znali kada će se dogoditi, ali smo davali sve od sebe u kontinuitetu i to je zapravo jedna dobra priča, jedan dobar primjer kako kad vjeruješ sa skromnim sredstvima, sa dosta lošom startnom pozicijom, možeš napraviti velike stvari. Velika stvar mogla bi se dogoditi u subotu. Naime, u posljednjem kolu pred uigravanje u Rijeku stiže Cibona. U slučaju pobjede Kvarner bi osigurao ABA ligu. Što će biti nakon toga, ja ne znam. Uglavnom, mislim da smo mi svojim dosadašnjim ponašanjem pokazali da ne uzimamo zalogaje koje ne možemo progutati. I igrati ABA ligu samo zato da bismo mogli reći da smo igrali, sigurno nećemo. Isto tako, ukoliko je osvojimo, sigurno se nećemo predati bez ispaljenog metka. Utakmica protiv Cibone u centru Zamet počinje u subotu u 19 sati.